Otočac je grad u kojeg se lako zaljubiti. Teško je odoljeti bistroj ljepotici Zelene doline. Gacki, koja zavodljivo vijuga kroz grad, odličnoj gastronomiji i gostoljubivim domaćinima. Ipak, da bi grad rastao u svakom pogledu, potrebna je kvalitetna infrastruktura, što dobro znaju u gradu Otočcu. Poštovani gledatelji, lijep pozdrav. Ja sam Ruža Orešković i u ovoj epizodi Džira Otočac u društvu gradonačelnika grada Otočca Gorana Bukovca upoznaću vas s aktualnim gradskim projektima. Gradonačelniče, jedan od važnijih, a i vidljivih projekata je gradska tržnica, čija je rekonstrukcija u tijeku. Kakvi su rokovi i što će sve biti učinjeno? Da, ovo je jedan od najvidljivijih projekata u gradu Otočcu, upravo zbog toga što se nalazi u samom centru. Radi se o rekonstrukciji otočke tržnice koja je napravljena prije nešto više od 20 godina i sada će dobiti jedno novo ruho kako na izgledu fasada i ovojnica, tako i novi opločnici, nekoliko novih zelenih otoka sa dodatnim sadržajima. Evo i u ovom prostoru gdje se sad nalazimo nad Krivenom, koji će se zatvoriti potpuno. Postavit će se 16 štandova sa pratećim sadržajem, hladnjakom, odvodnjom, vodovodom, pa će naše bakice koje tu srijedom prodaju sireve, jaja, povrće, voće, imati uvjete koji stvarno su potrebni kako bi se prodaja i ponuda proizvoda kvalitetnije odvijala. Vjerujem kako će građani biti zadovoljni kad se cijela rekonstrukcija napravi, a vrijednost radova je nešto manje od 600.000, oko 300.000 se financira iz programa revitalizacije Lika, Ministarstvo regionalnog razvoja i fondova EU, a ostatak 300.000 ide iz gradskog proračuna. Građane je svakako najviše zanima kada će projekt biti realiziran. Evo, mi se nadamo čim prije, a rokovi su zadati negdje u početkom jeseni. Osim tržnice, u tijeku je i realizacija projekta izgradnje skloništa za napuštene životinje. Tako, bit će sklonište za napuštene domaće životinje, konkretno za pse. To je investicija vrijedna 700.000 eura, a nalazimo se u selu Škare Podum, gdje nam se nalazi i odlagalište otpada i nova pretovarna stanica. Možemo reći da se u ovo mjesto ulaže preko 3 milijuna eura, cijela infrastruktura, gospodarenjem otpadom, ali i novo sklonište za pse. U dogledno vrijeme planiramo i proširiti, pa onda ćemo moći primati krupnu stoku kao što su konji i krave. I time ćemo riješiti problem Ličko-senjske županije, jer je svaka županija obavezna imati sklonište za domaće životinje gdje će se zbrinjavati životinje sa područja svih jedinica lokalne samouprave iz Ličko-senjske županije. I time će naše komunalno poduzeće Gacka uprihodovati određene financije, a godišnje mi potrošimo za zbrinjavanje oko 40.000 do 50.000 eura. Onda sad pomnožite sa ostalim jedinicama u županiji i dobit ćete veliki iznos koji se prikupi u godinu dana. Spomenuli ste odlagalište i pretovarnu stanicu. Kamo će odlaziti otpad koji stigne ovdje? Plan je da kroz 2 godine zatvorimo i saniramo odlagalište u Podumu i koristeći pretovarnu stanicu koja je u sklopu Centra za gospodarenje otpada Babina Gora, zbrinjavat ćemo i odvoziti svoj otpad i smeće. Evo, time ćemo riješiti dugogodišnji ekološki problem, mada je odlagalište u Podumu izgrađeno sa svim dozvolama i suglasnostima, ali znate kako ljudi uvijek negoduju zašto otpad u našem dvorištu. To ćemo riješiti kroz 2 godine, to je nacionalna i europska politika gospodarenjem otpada. Ploha za zbrinjavanje dodatnog otpada je pri kraju. To je investicija 400.000 eura, a u sklopu izgradnje kazete kupili smo i kompaktor, to je stroj za suzbijanje otpada kako bi veće količine stale, ali kvalitetnije se sabio taj cijeli
prostor i količina smeća. Također u dogledno vrijeme planiramo kupiti drobilicu za krupni otpad, tako da ćemo i na taj način još podići kvalitetu u gospodarenju otpada. Sve se to sufinancira sa sredstvima iz Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost. U gradu brinu i o kulturnim potrebama svojih građana, ali i posjetitelja Otočca. Gradonačelniče, iza naših leđa nalazi se stara ruševna zgrada, ali uskoro, kako čujemo, izgradit će se ovdje jedan lijep muzej. Pa evo, na mjestu stare ženske gimnazije, liceja, planiramo napraviti repliku iste takve zgrade, a unutrašnju zgrade planiramo smjestiti muzej gdje bi upotpunili i kulturne sadržaje, a s time i turističke. Malo smo tu osuđeni na hrvatsku birokraciju, pa stalno čekamo suglasnosti, dozvole kako bismo je najprije mogli ukloniti, za što nam je potrebna i odluka Vijeća za kulturna dobra Republike Hrvatske pri Ministarstvu kulture. I onda bi se prijavili na jedan od natječaja fondova EU koji su u pripremi i evo, isfinancirati izgradnju nove zgrade i muzeja. Kako bi to izgledalo u konačnici? Pa izgledalo bi suvremeno, moderno, sa digitalnim tehnologijama gdje bi se približila kultura koja se na području grada Otočca i Gradske doline razvija od prije 5-6 tisuća godina. Evo, nalazimo se i u gradskom parku koji je također nastao u jednom razdoblju Austro-Ugarske monarhije i carstva između dva vjerska sakralna objekta pravoslavne katoličke crkve, gdje isto evo, kroz financiranje vjerskih zajednica pomažemo i jednoj i drugoj crkvi kako bi sačuvala i obnovila te vrijedne objekte crkvene. Naravno, grad financira i ostale kulturne projekte. Sve projekte u kulturi financiramo manje više uz sufinanciranje Ministarstva kulture i drugih otvorenih natječaja poziva kroz rad i djelatnost javne ustanove Gradskog pučkog otvorenog učilišta, ali i kroz javnu ustanovu Narodna knjižnica i nekoliko udruga na području grada Otočca koje se bave kulturnom djelatnošću. Također brinemo i o ostalim zgradama koje su u vlasništvu grada Otočca, kao što je evo, nasuprot nas zgrada gdje je nekoć bio studij upravnog prava, to je energetska obnova. Također odobrena nam je projekti energetske obnove zgrade gradske uprave grada Otočca. Također smo pomogli župi iz Ličkog Lešća da obnovi krov na crkvici Svetog Franje, a također smo i obnovili pokrov na izvoru rijeke Gacke na Majerovim mlinicama. Preostalo nam još nekoliko krova, evo to planiramo kroz naredno razdoblje obnoviti. Nedavno ste obnovili vodospremu Humac, vrlo značajnu za čitav vodoopskrbni sustav na području grada Otočca. Vodoopskrba Humac je jedna od dvije najvećih vodosprema Luketinka iz Ličkog Lešća i Humac u Otočcu. Evo, nedavno je završena rekonstrukcija i obnova i fazonerije i unutarnjeg dijela vodospreme, ali i vanjski dio, još očekujemo uređenje okoliša. Evo, nakon što je napravljen 1965. cijeli vodoopskrbni sustav, napokon je obnovljena vodosprema, jer mi držimo da vodoopskrbni sustav treba kontinuirano održavati. Nije dovoljno samo kad se cijevi polože u zemlju, zatrpa ili kad se napravi vodosprema da je to za vječnost, nego to se sve troši s vremenom i značajan dio financijskih sredstava komunalnog poduzeća, komunalac i gradskog proračuna ulažemo u rekonstrukciju vodoopskrbne mreže. Tako smo prošle godine imali skoro 900 popravak izlazaka na teren i promijenjeno skoro oko 15 km starih dotrajalih cijevi u nekoliko otočkih ulica, ali i u svim naseljima i selima na području grada Otočca. Također projektiramo i izgradnju solarnih elektrana na takve objekte, tako da se i smanji potrošnja električne energije. Mi u stvari najviše izdvajamo novaca, to jest potrošači, građani, za
cijenu električne energije kako bi se svaka kap vode iz izvora digla na Luketinku, dalje gravitaciju slobodnim padom išla u sva naselja i kućanstva. Grad kao partner sudjeluje i u brojnim ekološkim akcijama i inicijativama. I nedavno smo organizirali sa Runaškim klubom Dubrovnik veliku ekološku akciju izvlačenja smeća i svih stvari koje zagađuju našu ljepoticu, boje upala i izvukli van i evo. I to je način na koji štitimo rijeku Gacku i prirodu Gacke doline. Puno je kapitalnih projekata čija će skora realizacija doprinijeti većoj kvaliteti života ovog prekrasnog grada u Gackoj dolini. Stigli smo do kraja još jednog džira Otočac. Vraćamo se uskoro s novim zanimljivim pričama.